Očajno smo ušli u utakmicu i nismo se mogli vratiti na kraju, to je to. Jeste li šokirani? Pa malo da, ali bit će okej, okay, ono, znam, vratit ćemo se mi protiv ove druge dvije ekipe. Odlično, ti? Biće bolje. 3-0, komentar! Glave gore, nema, idemo dalje, idemo u srijedu dobiti Albaniju i pripremit se za njih i to je to, korak po korak, naprijed Hrvatska. Odakle ste? I Australije. Iz Australije. Što da gledam nogomet. Kako je bilo na punom trgu? A, bilo lijepo, da uvijek volim tu gledati, dolazim uvijek iz Australije da gledam nogomet na trgu. Uobičajeno naša dvojka, morat ćemo se pomoći kao i svaki put, ali ja uopće ne dvojim da će biti u finalu. Podrška izborniku, podrška našim momcima. Ovo koda 0-0 što mene tiče, tako ćemo vjerovati, bit ćemo u finalu. Šteta ima šanse da dobijemo Albaniju i bod protiv Italije. Još uvijek. Protiv Španjolaca smo ih loši, bit će bolje protiv Italije i Albanije. Pa također, slaže se svim, mislim da neki moraju dati svoj maksimum, a ne ovako kako ovo je poražavajuće. Nekom europskom nogometnom prvenstvu i neka nam je svima skupa sasred godinu žada i višta pogodka. Ja sam prognozirao upravo suprotno. Pomoć je danas i pod neke mogućnosti na to europsko. Sad ćemo, idemo dalje. Biće bolje. Atmosfera je bila odlična, utakmica je bila fenomenalna. Nažalost, tako je kako. Izgubili smo, što je tu je. A mislim, cijela igra je bila ono, razumijete, može to bolje. Pressing. Kako ti se svidjela utakmica? Pa bila je dobra, samo nije, lopta nije mogla ući u gol. I što da napravimo, da ipak uđe? Da smo malo nekako ušli lošu utakmicu, trebalo je biti malo po meni prije zamjena, po meni su trebali igrati malo mlađi igrači i to je to. Mislim. Poruka za rep. Trebamo pobijeti sljedeću tekmu i sljedeće dvije opa i to je to. A za sljedeći put da odaberu najboljih 11 da pobijedimo i to je to. Loše. Ićemo dalje 100%. A katastrofa, dobro, čekamo sljedeću utakmicu i nadamo se da ćemo se vratiti u punom sjaju i da ćemo proći dalje. To je to.